Općina Križ u proteklih je godinu dana odradila puno posla, a sve za boljitak njenih stanovnika moglo se čuti iz govora koje su na svečanoj sjednici povodom dana općine uputili čelnici Križa. Svečana sjednica je uvijek prilika da se rezimira period između dvije svečanih sjednica i da se naravno načelnik i izvršna vlast pohvali sve ono što su realizirali. To podrazumijeva investicije i projekte, dakle ono što se fizički gradi, ali ono sve aktivnosti koje su poduzete, ponekad i ono što se baš ne vidi, ali se mora odraditi uredski, dakle kroz razne studije, kroz razne strateške programe. U video prezentaciji načelnik je prikazao što je sve u općini ostvareno u godinu dana, te rekao da je zadovoljan proteklim razdobljem. Sjednici je nazočio i predsjednik Hrvatskih laburista Tomislav Končevski te brojni gosti, kako iz Križa, tako i iz susjednih lokalnih jedinica. U ime njih govorio je gradonačelnik Novske Vlado Klasan, dok je u ime Zagrebačke županije govorio predsjednik Županijske skupštine Dražen Bošnjaković. Općina Križ ima, koliko vidimo informacije, ima jedne stabilne prihode i iz godine u godinu se tu vidi napredak. Ono što bi volio vidjeti, moram priznati, možda pokoji više projektu u gospodarskoj zoni, jer oni imaju prilične kompatibilne te prednosti. Na sjednici je dodijeljeno i priznanje općine koje je dobio Antun Piljušić. Uručene su i zahvale općine koje su primili Leon Stjepan Urojić, DVD Križ, Danijel Hržina te Ivka Crnogaj, koja se i obratila u ime nagrađenih. Vjerujem da sam sve ono što sam izrekla, da sam potvrdila i mišljenje svih nagrađenih, da nam je to podstrek za dalji rad, znači da budemo još bolji i da svako na svom planu doprinese još više svojoj sredini. Da nam bude Križ bolji, da nam u Križu bude ljepše živjeti. Svojim nastupima sjednicu su upotpunile kriške mažoretkinje te pjevački zbor Osnovne škole Križ.